Poštovani gledatelji emisije Premijera, ja sam Kristina Boban i predstavljam svoj novi singl Svijet za nas koji ću izvesti na večerima dalmatinskih šansona 17. i 8. u Šibeniku. Autor glazbe i teksta su Ivo i Fani Nujić, a aranžman potpisuje Ante Pesotić. Evo, iskreno se veselim što ću s vama podijeliti svoj novi singl. Veliki pozdrav svima i usa!